Imali smo 580 sada sa ispisima uručenih. 537. Nažalost imamo i onih drugih koji su starije izgradnje koji se moraju planiti. Oni se moraju To bi dobro. Škola 84. otvorena. Evo, zadovoljstvo mi je pozdraviti doktora Dragana Čovića, našeg državnog tajnika Zvonka Milasa i iskazati zahvalu doktoru Draganu Čoviću i hrvatskom narodu iz Bosne i Hercegovine na potpori ovdje, konkretno u obnovi ove škole u Petrinji, kao jednog pozitivnog primjera, ali tu svakako moramo naglasiti i čitav niz već ranije pomoći koje su stigle iz Bosne i Hercegovine. I ovo je zaista pozitivan primjer gdje prepoznajemo potrebu što je prije moguće obnoviti naše škole. Pozitivan je primjer i kao što smo mogli od ravnatelja čuti, da se sva djeca vratili ovdje u školu, da su 2 područne škole već obnovljene. Ovo što smo mogli vidjeti, ova oštećenja, već su poduzete radnje, raspisan je javni poziv za izvođača radova uz žalbeni rok koji je u nekih 15 dana, a uz ovu potporu koju je danas dr. Čović donio ovdje u svjetlu financiranja obnove, vjerujemo da ćemo do kraja ljeta ovu školu u potpunosti obnoviti kako bi u novoj školskoj godini djeca imala apsolutno sigurne i kvalitetne uvjete za obrazovanje. Potres koji će ostaviti tragove još dugo ispred nas. Tisuće ljudi iz Bosne i Hercegovine na različite načine se uključuju u pomoć. Pojedinačno i kroz institucije koje predstavljaju, ali ono što smo željeli danas sa stožerom, da prepoznamo neke institucije i da institucionalno kroz, u konkretnom slučaju za osnovnu školu, općine, gradovi i županije sa hrvatskom većinom žele da jednostavno taj projekat da mi završimo. Drago mi je da danas imamo ovdje 530 djece i da se škola stavila već u funkciju, da se nastava održava, a da ćemo moći vjerojatno vrlo brzo, čim se završene formalne procedure natječaja i kako to ide po zakonima Republike Hrvatske i odlukama stožera, vrlo brzo staviti u funkciju čitav ovaj objekat, odnosno početkom iduće školske godine da će ova škola biti u potpunoj upotrebi i da ćemo mi dati takvu vodoprijevu. Znači, s tim računajte, odluke ćemo sve donijeti u ovom tjednu što se tiče nas, a sve ostalo, što je rekao potpredsjednik vlade, danas smo ovdje gdje su najmlađi i oni koji daju novu nadu i život, a iznako ćemo danas obići i ove vjernešnije osobe starije životne dobi, gdje također ćemo sagledati mogućnosti i vidjeti kako je taj objekat revitalizirati. Evo, to je ta veza između Vlade Republike Hrvatske i hrvatskog naroda u cijelini u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj, a siguran sam da će ovaj prostor trebati još jako puno pomoći, da će trebati jako vremena i s te strane da veliko hvala vama ovih 105 dana već rada stožera, da na jedan sustavan način nudimo sigurnost naših ljudi u radnom prostoru. Hvala vam. Ja bih se zahvalio gospodinu Čoviću, potpredsjedniku vlade, te županiji, državnom tajniku na svemu što se čini za ovu školu. Evo, drago nam je što napokon smo, što sam donirali te novce da možemo krenuti i obnoviti školu. Mi se radimo na 3 lokacije, znači ova nam je već ova nam je glavna škola i nadamo se da ćemo na jesen krenuti svi u ovu školu. Još jedan put hvala svima. Evo, kao osoba koja je na neki način zadužena upravo za sve ono što veže Hrvate izvan Republike Hrvatske, dakle Hrvate u Bosni i Hercegovini sa
Republikom Hrvatskom. Htio bih prije svega zahvaliti svim volonterima iz Bosne i Hercegovine koji su doista na prvi glas o potresu već bili na natječajnim područjima i dali sve od sebe kao što daju i danas. Želim zahvaliti i doktoru Čoviću i svim hrvatskim predstavnicima vlasti na lokalnoj i regionalnoj razini što će obnoviti ovu preljetnu školu. I u ovom kontekstu nije važan samo konkretna obnova, važna je ta gesta solidarnosti koja je čvrsta poveznica između pripadnika jednog naroda koji živi u dvije države. Drago mi da se obnavlja upravo ova škola Dragutina Tadijanovića, škola mjesto odgoja, obrazovanja, susreta, prijateljstva i želim da ova inicijativa doista što brže bude realizirana kako bi učenice i učenici mogli u obnovljenoj školi u klupama, dakle, svjedočiti i sjećati se da ova škola bude podsjetnik upravo na te humanosti i humane geste pripadnika istog naroda. I želim da na ovaj način budemo svjesni da nikada nismo sami, da nikada, bez obzira o kakvim situacijama radi 30 godina prije ili danas, da uvijek ima neko ko će nam pomoći, da uvijek ima neko na koga se možemo osloniti, a to doista jesu, rekao bih, u globalnom smislu Hrvati izvan Republike Hrvatske, posebno hrvatski narod. Tako je bilo, tako je danas i tako će biti.